poštovani gledatelji, dobroveče vam. Dobrodošli u novo izdanje emisije Aktualno, gdje večeras pričamo o općini Lećevica. Naime, naš gost je načelnik te općine, gospodin Ante Baran. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče. Gospodin Baran, je li vama više dosadilo biti čelni čovjek općine Lećevica? Šesti mandat, opet uspješni. Pa evo, malo je dosadilo, ali s obzirom na ovaj rezultat, sad mi je drago što sam se ponovo kandidirao, iako sam razmišljao da više neću, da ne mogu, nije to lako, s obzirom na velike probleme, mala sredstva, ali evo, sad mi je ovo dodatna motivacija i mislim da ću sad ići do kraja, da srušim sve rekorde, pa dok me budu ljudi birali, gotovo je sad kad sam već zaglibio, zaglavio, idemo. Da, imaju ljudi povjerenje u vas. Nema više, a šta ću sad? Evo, koliko ja vidim, šesti mandat 90,41%. Znači, niste imali protiv kandidata, isključivo Lećevanići ne žele da HDZ ih vodi. A evo, toliko je, čini mi se da su rekli, ja nisam, da je to najveći postotak na nivou države. Taj postotak obvezuje, s obzirom da nije bilo drugog protiv kandidata, nije bilo, izlaznost je bila prilično velika, to je dobro. A zašto nije bilo, evo to je sad za neku drugu analizu, duga je priča, ja mislim da je razlog protekli pet mandata, bilo je vrlo bučno, vrlo nezgodno, i sve skupa da je ljudim dosadilo, ovim koji su uglavnom bili protivnice mene i moje ideje, moje vizije izgradnje projekta u Lećevici, digli su ruke, odustali su, nisu mogli naći nikoga ozbiljnog. Bila je jedna vrlo neozbiljna ekipa, pokušala je skupiti potpise, ali nisu uspjeli dovoljan broj potpisa, tako da se nisu kandidirali. U svakom slučaju i jako sam zadovoljan s tim rezultatom, izlaznošću, a posebice u drugom krugu gdje je bila izlaznost veća nego u prvom krugu, da podupru gospodina Blaženka Bobana za gradonačelnika, za župana, s obzirom na njegove rezultate što je napravio Solinu, da je stvorio od Solina mjesto ugodno za življenje, da će nam pomoći, ljudi su uvjereni. Ja sam uvjeren da će pomoći nam i općini Lećevici da stvorimo isto tako mjesto ugodno i poželjno za život. Mala ste općina, ali na dobroj poziciji. Blizu ste autoceste, iza ste u Kaštranskom ste zaleđu. Međutim, sad kažete, ovi rezultati, ovo povjerenje obvezuje. Kako onda vaša vizija Lećevica, ono što niste mogli napraviti u pet mandata, što bi sad mogli u šestome? Pa evo, mislim, s obzirom da su se stvari posložile, imam dovoljno iskustva, dovoljno znanja, imam dobru ekipu i ovaj rezultat, zahvaljujući je radu vijeća. Svi su vijećnice dali svoj doprinos u prošlom sazivu, sad na čelu sa predsjednikom. Sad imam još jedno mlađe vijeće, pomlađeno vijeće, koje daje veliku potporu, koje je jako motivirano. Imam dobru, malu ekipu u općini, ali vrlo odlučno i vrlo sposobno da riješimo ove svoje probleme, a stvari su nam se poklopile da imamo sad županiju koja nas gura, koja ima interes da razvije općinu u Lećevici, što tako država ima taj interes i ministarstva da nas podupiru, a mi smo pripremili niz projekata kako iz društvenih komunalne infrastrukture, tako i društvene infrastrukture, tako da ćemo riješiti sve probleme koje su nagomilani i stvorit ćemo jedan normalne uvjete za život, za povratak mladi ljudi, tako da definitivno Lećevica neće više biti tamo na kraj ili nepoznata zemlja ili kako se već zove, nego će biti mjesto poželjno za život. Da. Kad ste sad spomenuli to mlado općinsko vijeće, naime znakovito je kako ste imali 90% glasova, tako su imali 100%. Naime, imali su samo jednu listu i to listu HDZ-a, ali onako lijepa mi je priča, među 9 kandidata vi imate čak 5 žena. Zar to nije malo u sukobu onog mišljenja kako u Zagori isključivo muškarci vladaju? A dobro, to su stereotipi. Misli niko da smo mi, ako smo tu na 15 minuta od Splita, da smo zaostali na padina Moseća, ali to nije istina. Mi smo vrlo moderni i živimo vrlo moderno. A posebno ja sam poklonija povjerenje ženama, s obzirom da su to uglavnom bili muškarci, do sad nismo imali niti jedno. Zakon nas je prisiljavao, tako da nam je dalo još poticaja. Evo, ja sam sve koje sam zvao žene, one su odmah nama odmah su pristale biti vijećnice, vrlo su ponosne na to što mogu zastupati svoje sredine, svoja mjesta odakle dolaze, jer dolaze svaka iz različitog ovoga mjesnog odbora.
Uglavnom su isti problemi, žele ostati živjeti u Lećevici, ne žele otići nigdje iz Lećevice, njihova djeca pohađaju vrtić u Lećevici i osnovnu školu u Lećevici. Znači da su vrlo, vrlo motivirane da se Lećevica razvije, da oni sa svojim obiteljima ostanu živjeti u Lećevici. Da. Koliko vidim, znači relativno su sve mlade žene, vidim 31, 38, 39 godina, 36, 31 godina, ali imate jednog mladića od samih 25 godina, dok je najstariji vijećnik od 51 godinu. Znači, šaroliko društvo, ali kažete sami, dobar poticaj za dalje? Pa evo, kad sam razmišljao o listi, onda smo pokrili kompletno sve najprije teritorijalno da pokrijemo cijelu općinu, ona je dosta velika, 90 po prilici četvornih kilometara, vrlo mali broj stanovnika i da sve kategorije društvene da pokrijemo, da to doista vijeće bude reprezentativno i to je jedan od razloga zašto nije bila druga lista, s obzirom da su svi zastupljenost je bila vrlo dobra u svakom pogledu, a što se tiče ovih dama, one su vrlo ugledne u svojim sredinama i ljudi su vrlo rado izišli na izbore, povjerili im povjerenje. Tako da ja imam njihovo povjerenje, oni imaju moje. Mislim da ćemo u ove 4 godine napraviti sve što smo planirali u ovih 20 godina što nismo napravili. Ja mislim da je ovo sada jedan početak, da riješimo sve probleme i da krenemo dalje. Znači jedna prava lijepa blista budućnost. Tako vama je. Će biti lako. Vi imate svih 9 vijećnika, svi će dignuti ruku za projekte, nema oporbe, nema problema, nema onih političkih igara. Pa u svakom slučaju to je lakše. Oni kažu, pričaju priče da to nije demokratski, da je Sjeverna Koreja, ali ja mislim da ako mi potrošimo energiju, mi s tim što nismo imali drugu listu, mi smo potrošili ovo vrijeme na pripremu projekata. Evo sad jedan projekt je u pripremi 3 milijuna kuna, znači ovaj multifunkcionalni centar u Lećevici. Između ostalog, tu će se nalaziti knjižnica, igraonica za djecu i prostori za udruge. Mi smo to pripremili i imamo obećanje da ćemo dobiti ta sredstva. Znači, mi smo osigurali 3 milijuna kuna i mislim da smo se bavili prepucavanjem, da smo se bavili kampanjom i da imamo napetost ili neke probleme u općinskom vijeću. I to je jedan razlog zašto sam optimista, zašto mislim da ćemo sve naše probleme riješiti, zato što držemo svi za isti štab, što vučemo svi istom smjeru, jer i to je put prema uspjehu. I gospodin Baran, svi imate istu želju, tako da Lećevica procvate. Samo jedna želja da se Lećevica razvije, da postane mjesto ugodnog življenja. Da, i da se vrate mladi, ili tako, ne da odlaze. Recite mi sada ovako, kad pričamo vezano za općinu, uvijek je onako nekako dvojba. Da li su nam potrebne te male općine? Vi imate u općini troje uposlenih, ali su sve isto tako žene? Dvoje uposlenih, dvije su djelatnice koje rade sve poslove, pola jedno, pola drugo. Imamo jednu vježbenicu, znači 3 dame i ja, koji sam tu povremeno, ne ima se svakdje, ali evo, vrlo, vrlo sam zadovoljan sa zaposlenicim i građani su zadovoljni, jer mi smo postali zapravo servis građana, oni se javljaju na telefon, javljaju se, dolaze razno razne usluge od bilo šta, pisanja, kopiranja, objašnjenja, sve su na raspolaganju i to je jedan od razloga zašto nismo imali protiv kandidata, zašto su ljudi prepoznali da je općina servis građana i da je vrlo, vrlo nužna, jer kad ode općina iz Lećevice, ostaće jedno veliko područje prazno, ti ljudi neće moći doći, neće ostvariti svoje potrebe, neće dobiti pravodobne informacije, jer neće sigurno ići u Kaštele, Usput ili u Solin ili neku veću sredinu da bi saznao nešto ili da ostvario svoja prava. Da, koliko ste blizu, toliko ste daleko za ove potrebe koje trebaju građanima. Ovako, koliko ja znam, Lećevica sastoji od 4 naselja. Lećevica, Radošić, Kladnjice, Divojeviće. Koliko je potrebno sad truda, kažete i sami, imate već iskustva, ali niste imali do sada podršku pravu, koliko je i novca, naravno, koliko je potrebno da sva 4 mjesna odbora budu ravnomjerno raspoređeni i ravnomjerno razvijeni? Što vam sve nedostaje? A evo, imamo u Lećevici, ne u cijeloj, imamo riješeno pitanje vodoopskrbe, to je ključno i glavno pitanje. Za ovo drugo područje imamo građevinske dozvole, neke su već istekle. Nemaron, veliki ovi državni tvrtki Hrvatskih voda i vodovoda i kanalizacije, mislim da će se to sad promijeniti, da ćemo ponovo obnoviti dozvole, dobit ćemo nove dozvole, da ćemo to ključno pitanje goruće riješiti u Radošiću, Kladnicama i Divojevići. Divojevićima, s obzirom da je voda nužna za bilo koji ozbiljniji i ozbiljan razvoj, bez vodoopskrbe, pitanje riješeno, pitanje vodoopskrbe, nema nikakvog normalnog razvoja.
Što kažete, velike firme, sam sad ja vas dobro shvatila, državne velike firme su dopustile da vama isteknu svi rokovi za građevinske dozvole, za znači istraživanje vodoopskrbe. Tako je, ova protekla vlada od Kukuriku koalicije, prethodna vlada HDZ-ova utrošila je nekih 40 milijuna kuna da dođe voda, znači fizički da se izgradi ovaj magistralni cjevovod od pravca Vrpolja iz Šibenika do Ulećevicu. Potrošeno je nekih 40 milijuna kuna, trebalo još izgraditi dvi vodospreme koje su imale dozvolu, te vodospreme nisu izgrađene, nije stavljen cjevovod u funkciju i nije izgrađena sekundarna mreža u Radošiću. To neki treba jedno 15 milijuna kuna, ali se može odličan je projekt za EU prijaviti na EU financiranje iz evropskih sredstava Evropske komisije, ali to mora napraviti Splitski vodovod jer on je koncesionar, on ima jedini mogućnost, općina ne može napraviti, ali oni nisu imali sluha s obzirom na mali broj potrošača, s obzirom da su oni u većinskom vlasništvu grada Splita, imaju dovoljno problema u Splitu i Seko Kaštelanskim zaljevom i Kaštelim priobalju, tako da smo mi nekako bili na repu, ali evo sad dolaskom HDZ-a na vlast u Split, mislim da će doći do promjene jer HDZ podupire ko stranka ruralna područja, ravnomjeran razmjer cijele županije i cijele Republike Hrvatske. Oni imaju sluha za naše probleme, što nije bio slučaj s ovom proteklom vladom. I nažalost, ova vlada koja je bila malo ovako, malo onako, Mostova definitivno nisu se snašli ti ministri. I mjesto da krenemo naprijed, oni su nas vratili korak nazad. Naime, znači vama treba 15 milijuna kuna da bi sad na neki način doveli vodu kompletno tako na vaše područje? Da bi riješili samo Radošća. Sad će trebati za i za Kladnice još možda neki 10 milijuna. Tako sve ukupno neki 30 milijuna kuna kad se još ovaj sekundarna prošao ovaj magistralni od Lećevića do Kladnica sa neki 30 milijuna kuna riješit ćemo pitanje vodoopskrbe na području općine Lećevice. Mislim to za ove iduće 4 godine, da nije to problem, nije to velika sredstva. Imamo EU ove sredstva iz Evropske ove unije koje su par milijardi eura ili koliko već skupa možemo mi to riješiti. Hrvatske vode i županija i ministarstvo regionalnog razvoja, da malo će ovamo, malo tamo, ali zatvorit ćemo mi. To imamo mi znanje i mogućnosti da to napravimo. Znači, ipak su to infrastrukturni problemi, ili tako? Pa vi mogli riješiti i sa sredstvima EU. Međutim, mene se interesira ako sad u ove sljedeće 4 godine vašeg mandata riješite vodu, kad ćete započeti sa kanalizacijom? Još jedan veliki problem, a malo je stanovnika. Pa s kanalizacijom zasigurno nećemo sad, jer nema potrebe za sad za kanalizaciju. Nemamo neku veću industriju, ovu zonu gospodarsku, osim centra za gospodarenje otpadom, ali on ima svoj pročistač za otpadne vode, to je zatvoreni sustav. Ali evo, ako se bude razvijalo gore u zaleđu Kaštela, na području općine Klis, Vučevica i ove zone u Radošiću, onda će se sigurno kroz budući tunel koji će se vrlo skoro, ja se nadam, početi graditi da poveže ovo priobalje i zaobalje, da će se moći spustiti kanalizacije u Eko Kaštelanski zaljev. To će biti jedna bliža budućnost i mislim da je to nužno isto da bi sačuvali gore ovaj okoliš i da se ne devastira. Naime, gospodine Baran, upravo kad ste spomenuli župana Blaženka Bobana, on je naglašavao i najavljivao taj tunel kroz Kozjak. Ono je bilo znači otvoreno sve prema gradu, prema Splitu, prema Kašteljima, prema Trogiru i blizu bi bili, mogli bi se u pravom smislu riječi napraviti razvojni bum. Tako je. Znači, kad riješimo uz ovu vodoopskrbu, imamo još jedan problem koji moramo riješiti. To je zemljišno knjižno stanje, ispravak, to je obnovu zemljišnih knjiga i geoizmjeruje, sada je to neriješeno. Znači, mi planiramo ići u novu geoizmjeru i skupa sa Državnom geodetskom upravom, sa Ministarstvom pravosuđa, osnovati tim ljudi koji će napraviti, znači timovi će jedni snimati postojeće stanje, a drugi će odmah ispravljati, znači katastar, službenici katastra, odvjetnici, pozivat će ljudi na teren u naše mjesne domove gdje ćemo privremene urede staviti i koji će se potpisati jednim drugim, ispravit će se i ustrojit će se nove zemljišnje knjige koje će biti vjerodostojne. Ovdje će se kad se preklopi katastar, sada kad preklopimo ovaj katastar sa postojećim stanjem koji snime, on je jednostavno različit. Različite su podaci u zemljišnjim knjigama, različite su u katastru. To će se to riješiti i onda ćemo imati riješeno pitanje, imat ćemo
mogućnost, neslučajne mogućnosti u razvoju turizma, jer smo na 15 ili 10 minuta od Kaštela, Solina, od aerodroma, imamo veliko prostranstvo, nedevastirano, netaknutu prirodu, gdje će se izgraditi velike kuće. Imamo sad već 10 ili 20 objekata u Radošiću i ovom južnoj strani Lećevice koji se bave turizmom, koji imaju bazene, imaju dobru uslugu, ali će se to sigurno udeseterostručiti i to je mogućnost koju mi ćemo iskoristiti da vratimo ljude gore, da razvijemo općinu u tom pravcu, znači proizvodnja ekološki čiste hrane, domaća, znači mala ova proizvodnja mesa i povrtarskih proizvoda koje ćemo plasirati ljudi koji dođu i koji će za 10 minuta biti u Kaštelini ili eventualno u Splitu, koristiti plaže u Kaštelini koji su vrlo čiste, šetati na rivi i doći spavati ili odmarati ili voziti biciklo ili šetati u Radošić. Tako da će to biti, doista ja vjerujem u to i to je naša vizija i jedina moguća grana s kojim se možemo sad razviti. Da, i prava budućnost. Naime, blizina vam je tu izlaza na autoceste, imate sve mogućnosti. Međutim, sad ste spomenuli te imovinsko-pravne odnose kroz zemljišne knjige. Naše knjige nisu riješene, što se kaže, od Austro-Ugarske. Koliko će vas uopće koštiti taj projekt? Ili to sve ulaganje općine ili... To će biti kombinirano. Neće to biti toliko. Već smo došli do neki cifri, znači išli bi sad u geoizmjeru samo što je u žuto, znači u prostornom planu, to su građevinska područja. Cirka po parceli bi bila 1.500 kuna, tu su odvjetničke, tu su takse, tu je sve moguće. 1.500 kuna po jednom parceli, sad ako ima pretpostavka da ima neko par parcela u tom građevinskom području, znači ako neko ima više parcela, postoji mogućnost da se uzme kredit, da se na odgodu više rata, da se na par godina plati, da je to najjeftiniji način da se riješi brzo, efikasno i jeftino. Tu smo sa jednim odvjetničkim uredom razvijali taj program i još par općina i gradova to planira napraviti, pa mislimo sad odmah i za godišnji odmora u 9. mjesec kreni s tim i ako to riješimo, onda smo riješili sve probleme, ali evo kažem vam da nije to toliko financijski zahtjevno, nije to toliko ni tehnički. Kad se uđe, znači prve parcele, kad se snime, odmah se ide u drugu fazu, znači unos tih svih podataka u zemljišnje knjige. Da. Koliko općina Lećevica uopće ima svoga zemljišta, svoga vlasništa? Nisam odgovorio, znači građani će platiti svoje, sva javna poduzeća svoje, općina svoje, Hrvatske šume svoje, znači svak će platiti svoj dio, svi ćemo participirati. Mi smo planirali, ako dođe centar, u međuvremenu ako uzmemo neke velike novce od rente ili od komunalnog doprinosa, tako da bi dijelom rasteretili naše građane. S obzirom da bi u svakom pogledu obeštetili, čisto i za, evo, s obzirom da su pristali, sad je to lako, ali prije 20 godina ili 10 godina, onda je to bilo nekako vrlo ružno, ali imali smo potporu građana da izgradimo centar, sad bi sukladno tome ni vratili neka sredstva da i malo ovi... Da im pomognete njima. Da im pomognemo. Samo da vas opitam, naime, uvijek kažem, kod nas je veliki problem, katastar, zemljišne knjige, vlasništvo, 1.000 ljudi na jedan komad zemlje i tako. Je li mještani pozitivno gledaju na ovu vašu akciju? Naime, rekli ste sami, doveli bi gore urede, riješili bi svojim mjesnim odborima za relativno pristojan novac i u ratama. Je, u svakom slučaju gledaju ovi koji imaju informaciju, imamo veliku potporu. Mi planiramo da ćemo organizirati zborove građana, da upoznamo širi sloj ljudi, veći broj ljudi, jer tražimo potporu. Kad općinsko vijeće donese odluku, kad se krene u tu priču, onda je to obvezujuće. Znači, oni koji ne žele platiti, će im se ovrhom, sve isto kao i komunalna naknada i komunalni doprinos, zato da ćemo pripremiti, nastojat ćemo da pripremimo šta više ljudi i da dobijemo pristanak, jer kad se ljudi objasni s kim sam god priča, svi to prihvaćaju i vrlo rado, jer znadu kako je to ispraviti jednu česticu, kako je to da to je dugotrajan, mukotrpan posao, da traje godinama, da je jako skup, jako težak, ali ovako je to samo doći pola sata ispotpisivati se susjedin ili svojim
rođaci im braći i svaka parcela će biti po obliku, po broju, po površini, svaka nekretnina evidentirana, vrlo precizno, imat ćemo pravo stanje stvari za vrlo, vrlo male novce za tako velik posao. Moram reći, veoma dobar pothvat, naime, s tim u stvari možete imati platformu za budućnost. Tako. Bez imovinsko-pravnih odnosa vi ne možete ne aplicirati niti jedan projekat, ili tako? Recite mi samo, koliko uopće zemljišta ima općina Lećevica? Ili je to ipak sve državno vlasništvo? I privatno, naravno. Pa, evo sad, postoji, izgleda, zakon ide u neke izmjene zakona, tako da će općina dobiti ono što je u građevinskim zonama, što je građevinsko, da će nam prepustiti Hrvatske šume, jer tu je problem, država isto ne može raspolagati niti DUDI, zato što je u nadležnosti Hrvatskih šuma. Hrvatske šume se ponašaju onako kada su oni država u državi. Tako da nekad pretjeruju, jer tu se radi o vrlo neplodnom kamenjaru, kršu, bez ikakve šume, bez išta, a kad doćemo napraviti bilo šta, urediti neki poljski put, onda ima problema. Mislim, nisu ljudi, nego je problem zakon, što kaže odmah, imamo dosta ovi dobro odnose sa ljudima, ali on kaže, ok, ide prijava, odmah nama dolazi inspekcija, moraš vratiti u prvobitno stanje, moraš, ne smiješ ovo, ne smiješ ono. Vrlo smo komplicirani ko država. Usporeni sustav, smo tako, sustav. Više kočničara nego koji gura i naprijed. Pola nas gura naprijed, a pola nazad. Onda vas vrate nazad. Gospodin Baran, što je sa prostornim planom? Jeste li radili te izmjene upravo već kao pripremu, kao podlogu za sve ovo što sad planirate? A jesmo, napravili smo mi vrlo kvalitetnu ovu zadnje prije godinu dana kad smo usvojili ove izmjene i dopune, ali evo, pripremamo mi već i druge, skupljamo ove primjedbe, zahtjeve od građana koji žele graditi, bliže prometnicam, gdje je pogodnije posebno za turizam, gdje su parcele veće, gdje su vrlo pogodne, pa ćemo napraviti određene korekcije, možda iduću godinu ili već na jesen pokrenemo izmjene, jer prostorni plan mora biti života, mora biti u funkciji građana, mora biti u funkciji razvoja, a ne sam sebe svrha. Jer šta vam znači ako već 10 ili 15 godina neko područje stoji u prostornom planu, ne gradi se, ništa se na njemu ne događa, znači izbrisat ćemo ga, stavit ćemo nešto što je atraktivnije, što je svrsishodnije. To imamo mi dobru suradnju sa ovim planerima koji nas prate, Županijski zavod za prostorno planiranje Splitsko-dalmatinske županije, radi nam već planove i tako. Dobra a iskustva imate? Imaju iskustva, oni su vrlo, vrlo iskusni i sposobni. Da, a i vi ste s druge strane kao načelnik. A dobro, valjda sam nešto 20 godina naučio. E sad me interesira, vi ste poznati kao kraj stočarstva, znači tu ste bili forte, sad idete na turizam. Što je vidljivo u vašoj strategiji razvoja za 2020. godinu. Znači sad je forte ekoturizam, etno mala sela, ekoproizvodnja i onaj pravi prirodni turizam. Što se radite u tom smjeru? Rekli ste već da ljudi izrade bazene. Je li vi sad njima pomožete sa biciklističkim planinarskim stazama? Jesmo, napravili smo dosta projekata, biciklističke planinarske staze, obnovili smo dosta toga, poljske puteve uređujemo do određenih parcela, tako da se može doći staviti u funkciju to zemljište, da se olakša ljudi koji se bave stočarstvom, da mogu doći do svojih parcela, da mogu doći, da mogu zasaditi, da ima dosta još sadi se voćaka, bave se ljudi voćarstvom. Ima dosta stočarstva, posebne ovce, malo manje krave, ali dosta su ovce tu i pčelarstvo je dosta razvijeno. Evo, to su neki počeci, ali vrlo značajno. Čini mi se da smo dotakli dno, da smo sad krenuli, da su ljudi shvatili da je budućnost u proizvodnji zdrave hrane i bavljenjem turizam. Da je to sad dobitna kombinacija. Je li im pomažete sa, ne znam, sadnicama, poljoprivrednim ovako? Ili možete? Nismo. Pa evo, 3 ili 4 godine smo su financirali nekad u 100%-nom iznosu, nekad u 2/3-skom, nekih 1/3 su plaćali. Evo da je dosta, dosta posađeno maslina, krušaka, jabuka, trešanja, svega toga smo ovi posadili. S tim da evo, imamo problem sad, ima dosta zainteresirani za sadnju smilja, koje je vrlo sad profitabilno, ali tu nije dorađeno, ja mislim da Ministarstvo poljoprivrede donosi neki pravilnik kako to riješiti, jer opet su tu Hrvatske šume, vrlo, vrlo je bila komplicirana procedura izvaditi iz šumsko-gospodarske osnove, dok se god ne riješi, ne može se raditi, evo, vraćam se malo prije što sam rekao,
to tamo bez veze raste smika. A zemlja kupina, leži? Zemlja leži, ljudi bi mladi ostali, posadili bi po nekih 10 ili 20 tisuća četvornih metara, mogli dobro živjeti i ostati tu, a ne tražiti neki bolji život u Irskoj ili gore na sjeveru. Da, i otići iz Hrvatske, ili tako sa cijelim obiteljima. Radi gluposti, zato što neki pravilnika koji su nebulozni. Da, koji su praktički stari, više uopće ne funkcioniraju, ne prate život. Gospodin Baran, recite mi, kakva je situacija sa mladima, evo rekli ste dosta njih se bavi turizmom, koliko vam pomaže ono po čemu ste i poznati? Bikijadama, Radošić, Kladnjice, koliko su, na primjer, te atraktivnosti, te manifestacije, ipak jedan magnet da bi se došlo u Lećevici, odmaralo tamo? Te bikijade su dosta dobre jer su ispromovirale Zagor, taj život seoski ljudi je vrlo, vrlo zanimljiv. Sad smo imali bikijadu u Kladnjicama prije prošlu nedjelju, prije toga je bila u Radošiću, vrlo, vrlo velik broj ljudi dođe mladi koji su zainteresirani. I taj dan oni se malo vrate, upoznaju se sa Zagorom, sa mogućnosti Zagore, da vidi kako se živi, poidu, popiju, razvesele se i dosta se radi na promociji. I kad vide da je to samo par kilometara gore iza brda, da su mogućnosti veće, da je kvalitetniji život, dosta se njih odlučuje i držati bikove, s tim da spavaju u kaštelnom usputu i na dnevnom bazi dolaze, nekad čak i dva puta, te čuvaju svoje ljubimce, treniraju, da je dosta je na popularizaciji života na selu te borbe bikova i ljudi, vlasnice koji su tu, obitelj Radanović, mate Radanović i ova obitelj Škopljanci, oni su dosta napravili u promociji Zagore i općine Lećevice. Da. U kojem još smjeru bi mogli ići vezano za turizam? Čime se još možete podičiti? Imate dosta mali crkvica, pa imate sad nedavno obljetnicu 150 godina općine kao Lećevice, ali tako i toga narodna općina, ako se ne varam. Znači imate puno tako tih malih pričica. Jesu li dovoljno prezentirane javnosti? Pa evo, može se stalno napraviti malo više na tom promidžbi. Evo sad ćemo 15.7. 8. sabor Ojkavice u Lećevici ispred škole, s obzirom da imamo 20 godina od osnutka ponovo uspostave općine Lećevica i da je općina Lećevica centar ojkanja i to je Zagora u starom ovome svome obuhvatu koji je prije 150 godina, znači sad je dio ostao u općinu Uneš i dio općine Klis, to je ona Zagora. Prava Zagora, sad se pojam Zagora prelio sve od Vrgorca pa vamo Imotskog, Sinja, ali izvorno Zagora, to je općina Lećevica bivša i tu i se pjevala ojkavica. Sad ćemo imati sabor ojkavice koji šeta po tom bivšom općini i na koji ćemo pozvati dosta gradonačelnika, načelnika, župana i naših saborskih zastupnika, da se pomalo promovira općina i Zagora cijela. A ja ću vas sad provocirati. Hoćete li pozvati turiste? Naime, oni su i tekako zainteresirani za takve manifestacije, ali i baš turistički djelatnici s mora ne vode u Zagoru. Pa evo, nisam planirao. Dobra ideja. Sad ćemo turističku zajednicu iz Kaštela Solina. Izgleda, poslat ćemo i dosta, pa neka obavije se da se događa ta manifestacija. Pa ćemo, gore će biti hrane i pića. Pa ja mislim da će da je to dobra ideja, da će se turisti vrlo rado odazvati. I gospodin Baran, neka čuju. Neće, tako je, naravno, nek čuje, neće i doći puno, ali iduću godinu će vjerojatno, kad vide kako je, doći. Da, neka čuju našu glavu. Neko će se odlučiti doći tu, provesti svoj dio godišnjeg odmora. Da, a Lećevica za to spremna. A mi ćemo, poštovani gledatelji, napraviti kratku pauzu. Vraćamo se nakon reklamnog bloka, postanite dalje uz nas uz emisiju Aktualno. Jukić Dam, 16 godina iskustva i predanosti poslu u postavljanju fasada, koju ste i vi prepoznali jer je zadovoljstvo naručitelja naš krajnji cilj. Uz najbolji omjer cijene i kvalitete dobivate garanciju na izvedene radove. Nazovite jer za fasadne radove na vašim obiteljskim kućama dobivate gratis kutnike i okapnice te gratis kelu za objekte od 300 do 600 metara kvadratnih. Naš stručni tim vašu ideju dovodi do gotovog projekta. Akcija traje do isteka zaliha. Potražite nas na webu i nazovite na telefon 825555 ili na mobitel 091 5080 660. Provjereno najbolje Jukić Dam.
Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Dr. Luigi. Na zahtjev naših klijenata iz 33 države proizvodimo brojeve 48 49 50 za očuvanje vašeg zdravlja. Poštovani gledatelji, želim vam još jedan put dobroveće. U drugom smo dijelu emisije Aktualna priča je općina Lećevica. Naš gost, gospodin Ante Baran, načelnik te općine već 6. mandatu. Dobroveće još jedan put. Dobroveće. Gospodin Baran, često ste naglašavali, posebno ovih zadnjih godina, kako je Centar za gospodarenje otpadom Lećevica vaš spas za vašu općinu. Dobit ćete sad dosta komunalnog novca, komunalni doprinos. Naime, sve su napokon riješeni svi papiri da Lećevica krene. Što je to u stvari bitno za vašu općinu, a što za Splitsko-dalmatinsku županiju? Evo, ja moram početi sa Splitsko-dalmatinskom županijom, posebno gradom Splitom, koji je definitivno, ovo je tragedija jer je Split prepolovljena dva dijela. Split, građani trpe veliki smrad i to mi već dugi niz godina znamo, ponavljamo, mi iz Lećevice smo isto Splićani, Skajmućani jer Split je naš grad i kompletno Split nije samo Split, Split ne završava na Klisu, nego Split završava sve do Drniša, kompletno, tako da smo mi pristali na taj centar, jer svi živimo na dnevnoj bazi, smo u Splitu i gore, prepoznali smo to što, nažalost, mnogi nisu prepoznali, da se mora izbaciti ovaj smeće iz Splita, jednostavno da se integrira, se poveže istočni dijelovi, jer Split se može jedno u istočnom pravcu širiti, kad se izgrade druge ceste i sve skupa. Tako da je Split problem, a problem i ostali 14 odlagališta na području Splitsko-dalmatinske županije, sva ta odlagališta sam obišao. Ono su u katastrofalnom stanju, uglavnom uz neke iznimke. Otpad se odlaže neobrađen, bez ikakve zaštite, dolazi do procjeđivanja voda, spajanje s podzemnim vodama. Pitaj Boga šta se događa, ali za to nikoga nije bilo briga. Samo je se vikalo na općinu Lećevicu, što je općina Lećevica prihvatila, jer je jedino moguće na sjeverozapadnom dijelu naše županije, radi zaštite Jadra, Cetine i drugih voda, jedino je se moglo graditi taj centar i onda smo mi pristali na to, ali ne da bi ovo što ću sad reći, da bi dobili prometnice, nove cestu, vodu, radna mista, nego jednostavno centar se mora izgraditi da bi se riješio problem, da se uspostavio cjeloviti sustav gospodarenja otpadu na području cijele županije i to je najveći i jedini problem naše županije, koja je turistička županija, koja je u ekspanziji, veliki je razvoj turizma kako u Splitu, tako u svim sredinama, ali sa ovakvim gospodarenjem otpadom jednostavno doće do problema vrlo skoro ako se brzo ne izgradi. Da, i to je naša obveza prema Evropskoj uniji i plaćanje penala. Naravno, to je, pa samo to je dio priče, ali je priča da imate sad 7-8 mjesec da se ne može živjeti uz južni rub Karepovca. Ljudi jednostavno ne mogu otvoriti prozore. I to je opasno po zdravlje. Da. Sada je iz ministarstva došla zeleno svjetlo, znači sve pritužbe, sve što je bilo oporugavanje vezano za Lećevicu je prošlo. Znači dokazano da nema ugrožavanja ljudi, niti zaštite okoliša, apsolutno nema nikakvih problema. Kada sad očekujete, znam da je 2018. onaj krajnji rok da se uopće krene sa gradnjom, što će onda to vama donijeti kao općini Lećevica kad se Centar za gospodarenje otpadom izgradi? Pa evo mi očekujemo da će se vrlo brzo krenuti, sada više nema na vidiku nikakvog problema, s obzirom da je došlo do smjene ministra Dobrovića koji ima svoju ideju neprovedivu, stvarno nebuloznu, da je došao novi ministar koji podupire
i zadnja to rješenje je došlo. Sad se očekuje da se vrlo skoro izda lokacijska dozvola, da se otkupi zemljište, to su dva uvjeta, da bi se potpisal ugovor sa Europskom komisijom o sufinanciranju, da će to krenuti vrlo ubrzano i mislim da će ti svi rokovi biti skraćeni, da neće više biti zapreke, da će se krenuti, a mi očekujemo u prvom redu da se riješi što je nužno prvo ova prometnica koja će izvršena biti rekonstrukcija od čvora Vučevice do Kladnjica, s tim da će doći do izmještanja u Lećevici u centru i će obilaznica južno od centra i to da će izići promet iz mjesta i obilaznica u Kladnjicama. Znači neće ući u blizini kuća nego će se maknuti dobri. Riješit ćemo pitanje vodoopskrbe, riješit ćemo pitanje opskrbe električnom energijom. To su ti komunalni problemi koji će se riješiti. S druge strane, naplatom komunalna doprinosa riješit ćemo i ostale probleme na području naše općine. Uredit ćemo kompletnu općinu, znači s tim novcom. Imamo još niz projekata koje smo sada u pripremi, ishodujemo građevinske dozvole, radimo projektno-tehničku dokumentaciju i rješavamo imovinsko-pravne probleme, odnose, tako da ćemo sve pripremiti kad dođu novci, da smo spremni da da ih utrošite, ili tako? Tako je, da je utrošimo. Mislim da će se veći broj ljudi koji vuku podrijeklo sa općine naše gore Lećevica i susjednih općina zaposliti u centru. Znači, dogodit će se nešto drugo, dogodit će se to će biti prva gruda koja će zakotrljati, mislimo da će se zakotrljati puno toga i da će se stvoriti uvjeti jedni normalni za život, jer sada na onolikom području svakom malim brojem ljudi teško je održati bilo kakvu upravu, jednostavno teško je organizirati život bez obzira na novce, ako nema ljudi onda... Naime, ima vas nekih 720, tako su bili neke zadnji popisi. Tako je, možda i manje. Imamo sad po 506 birača. Čini mi se da sam u prvom mandatu, 97. ima preko 1000, tako da je to, evo, nije znači, baš... Znači, prepolovilo se, je tako? Evo, sad sam nešto... Što onda možete sad, negdje ima je proračun oko 9 milijuna kuna, sad će se ti komunalni doprinosi biti naravno puno veći prihod. Što se može onda napraviti vezano za vrtić, za školu? Pazite na te stvari, radite i obnove? Ma je, prije 7-8 godina smo obnovili školu, sad ponovo prijavljujemo projekte na ministarstvo i na fond, ponovo radimo energetsku obnovu, znači obnovu tako da ćemo to napraviti. Vrtić nam je fantastičan, evo, uredit ćemo još. I u sastavu, u dvorištu škole imamo jednu dvoranu izgrađenu koju sada rješavamo projektno-tehničku dokumentaciju i imovinsko-pravne odnose i tu ćemo izgradit ćemo dvoranu koja će biti u funkciji dijelom školske djece, a dijelom će biti građani će moći tu doći skrat svoje vrijeme i baviti se sportskim aktivnostima. U sastavu te dvorane napravit ćemo jedan kafić i vjerojatno ćemo vrtić prebaciti iz škole u tu dvoranu, tako da rasteretimo malo školu, da se mogu djeca, jer očekujemo da će porast. Imamo blagi rast djece, ovi upisani prvašića. Imamo što nam je jako drago Radošće. Radošće ide sad u Kaštela u školu i vrtić, pa ćemo pokušati prebaciti njih u Lećevicu, tako da bi bili, da bi imali veći broj. Onda će sigurno da će biti kvalitetnija nastava i da će biti drugčije kad ima veći broj djece. Sad imamo 19 učenika od 1. do 8. razreda, to je stvarno mali broj. I da djeca ne putuju, tako, u konačnici? Tako ne putuju, da iz Radošća da idu u Kaštele, vraćaju se udaljeno s gužve. Mislim da bi im bilo bolje, ali evo, idemo korak po korak, pa vidit ćemo. Bitno je da djece ima, a ovo sve drugo ćemo riješiti. Morate to riješiti, vi ste ipak načelnik i to šesti put. Gospodine Baran, kakva je priča, kažete sad treba napraviti i dvoranu, kakva je uopće priča sa sportskim udrugama, sa kulturnim udrugama? Pohvalili ste se da imate sad festival Ojkavice, znači da ipak djeluju kulturno-umjetničke društva. Imamo jednu, evo, to moram pohvaliti, Srce Zagore i predsjednika, koji su vrlo aktivni i angažiraju veći broj mladih. Tako evo, dođite 15. pa ćete vidjeti, imamo neke mlade koje će otpjevati neku himnu Zagori i Lećevici. Oni su vrlo aktivno, organiziraju stalno više tih manifestacija, posebno kad su ovako prigodni blagdani, kad su fešte ove crkvene u selu, oni se pojave i doprinesu jednom kulturnom
I pronesu svoj glas, ili tako? Tako je. Sad su... Svak, cijelo lito su oni tu vrlo aktivni, imaju manifestacija Zagora Kaštelin, Zagora u Solinu, oni organiziraju koncert ili u Solinu u 8. mjesec Kaštela, kraj 8. kod početkom 9. mjeseca, vrlo, vrlo su aktivni. Imamo još udrugu Radošću Ognjište, čini mi se, od obitelji Škupljance, isto koji se bave s ti. On organizirao isto tako neka događanja, poklade, maškare i za Svetog Ivana neke aktivnosti, a ove udruga Zekonje iz Kladnjica organizira bikijadu, isto još neka kulturna događanja iz Radošća. Tako da evo nešto, nema nas puno, ali se okupimo povremeno i bude nam lijepo. Da, ali ste agilni, je li tako? Tako je. Što je sa zdravstvenom zaštitom? Blizu je Splitu, ali opet vam treba i liječnik. Imamo liječnika koji radi od ponedjeljka do petka. Ima vrlo mali broj kartona, s tim da pokriva dio općine Unešić i dio općine Klis, koji su bili u sastavu općine Lećevice, ali evo, nažalost, stariji umiru, mlađi su se u Kaštelin, u Splitu i okolo, tako da već je na granici isplativosti, ali mi smo i tu skupa sa županijom prije nekih 10 godina obnovili ambulantu, sad ponovo pripremamo projektnu tehničku dokumentaciju, to je isto općinska zgrada i nju ćemo prijaviti na jedan od ovih projekata, jer dobili smo sad kolak, dobili smo neka sredstva, ova aglomeracija grada Splita, nekih 60 milijuna eura, nemamo, tako da ovi... To su lijepi novci. To prati ove cure u općinu, oni vrlo dobro to vode računa, pa di god ima mogućnost, mi prijavljujemo, radimo projekte i prijavljujemo. Da. Sad je to razdoblje, ovih 5-6 godina, puno će se moći izvući sredstava, ako bude aktivan, ako bude pratio situaciju, ima projekat. Da. Bili ste u kontaktu sa ministricom Žalac, dobili ste isto tako neke novce za asfaltiranje, za nerazvrstane ceste? A jesmo, dobili smo, sad je ona jako, jako draga, bila nam je pri ruci, pa i ponovo dala nam je 200.000 kuna za završetak ovoga zida za groblje u Kladnicama. Dobili smo za isto od ovoga Ministarstva graditeljstva. Ministarstvo graditeljstva nam je dalo za 150.000 kuna za uređenje nerazvrstanih cesta na području, s tim da smo mi još osigurali neki 200-tinjak ili 300.000, tako da smo dosta uredili koje su već propale. Ceste, išli smo ciljano na zaseoke gdje ima velik broj mladih obitelji, gdje imamo najviše djece, tako da smo ih baš uredili dobro i nastavit ćemo i dalje. Sad smo iza izbora asfaltirali, sad planimo i dalje. Tako što se tiče uređenja od nerazvrstanih cesta, grobalja, poljskih puteva, to vrlo dobro radimo. Često, puno češće odvozim otpad nego u ovim gradovima, tako da vodimo računa o tome. Da, što vam je sa rasvjetom? Javnu rasvjetu održajemo, imamo, promijenili smo, stavili smo ove uz potporu fonda. Ove štedne LED rasvjete, ili tako? Ona je vrlo dobra i evo, nekako, sve štima, sve nam ide. Doista nije bilo, prošlo godine bilo problema, nije baš bilo sve bajno. Imali smo neke blokade, žiro računa, imali smo sve skupa, ali izdržali smo. Je li sve sad što proračun... nas nije nas ubilo, sad nas je ojačalo. Je li sad proračun u redu? Je li imate još neke kredite? Ma nemamo nikakva zaduženja, nemamo nikakvih kredita, vrlo smo stabilni. Tako da sada sve naše obveze stižemo, radimo uredno, bez ikakvih problema. Građani su vrlo zadovoljni. I to ono najbitnije. Gospodine Baran, često je bila priča onako baš konkretno Zagora, gospodarske zone. To je bio jedan pravi bum, pa su u svakom mjestu bile 2, 3, 5 gospodarskih zona. Vi imate samo jednu, ako sam ne varam, i to Bočine. Je li ona u funkciji? Pa je djelomično u funkciji. Imamo 2, 3 objekta koje rade. Imamo sad neke pregovore da bi došlo još nešto gore da bi se napravilo, ali s obzirom da je nekako kriza presjekla 2008. i 2009. godine, onda smo mi zastali sa tim razvojem tih gospodarskih zona. Imamo mi u prostornom planu i Radošću za autocestu položenu veliku gospodarsku zonu koja je u perspektivi će možda saživiti, ali za sad ne, zasigurno ne, s obzirom da imamo vrlo razvijenu zonu u Dugopolju, imamo Dicmo koja je kvalitetnu muć koja je više proizvodna,
imamo u susjedstvu Primorskih dolazao, da smo se mi fokusirali na ovaj izgradnju centra, da uzmemo novce od centra tu rentu i da opremimo, da napravimo kvalitetne ove brdske, ove biciklističke staze, pješačke staze i niz još neke adrenalinske, šta ja znam, ima dosta ideja. Svega skupa imamo mi dosta lokaliteta koji su vrlo zanimljivi od pećina, od ovih znameniti bunara i još ovi neki znači, vaša priča će znači, biti forte turizam, jel tako? Turizam i proizvodnja zdrave hrane, s tim da taj centar za gospodarenje nema nikakvog utjecaja, on je vizuelno odvojen, on je na kraju, on je zatvoren, neće nikakvi imati utjecaj, s tim što će biti povećan promet, ali i u Parizu je vrlo gust problem. Niko se ne buni. Niko se ne buni. I vrlo su skupe nekretnine. Da. Već, ako već dižete cijenu svojih nekretnina, recite mi što je sa osobama treće životne dobi? Njih je sve više, ali su sve manje bez brige svojih obitelji, ostaju sami. Je li njima osiguravate neku prehranu, neki dovoz, ma, neku nemamo pomoć? Mi, hvala Bogu, problema, možda par slučajeva koje pomognemo i to je uglavnom se njihovi potomci, njihova djeca brinu o njima na način da ih kad dođu već na kraju odvezu u Kaštela ili Split već gdje žive ili smjeste u domove, tako da nema. Ono, dok su gore aktivni, dok mogu žive, kad ne mogu, budu smješteni kod svojih obitelji u gradu. Imamo još par tu slučajeva, ali evo, nemamo neke sad, imamo sirotnje, da imamo problema, da moramo nositi... Socijala nosite, baš nije nešto forte. Nije to veliki problem, da moramo nositi neku kuhanu hranu, ili to definitivno što nije. Što je sa djecom? Naime, svi se vole ovako pohvaliti, pogotovo kad imaju dosta mladih, stipendije, pa naklada za novorođenčad, za prvo dijete 5000 kuna, pa za peto 20, 30000 kuna. Kakva je situacija kod vas? Pa dobro, mi dajemo za prvo ono, 1000 ili 2000, sad ne znam točno napravljeno, pa svako iduće dajemo. Stipendije smo davali, sad planiramo ponovno da bi to mogli na jesen razmišljati o tome. Davali smo svim srednjoškolcim koji idu i svim studentim koji žive na području općine. To ćemo ponovo, sad nismo još definirali točno koji iznos da ćemo. I kupujemo od 1. do 8. razreda, dademo ili 1000 kuna, nekad smo 1500 svim. Užbenike znači? Za užbenike, tako. I ove godine ćemo to napraviti. Vodimo računa o tim najmanjim. Kad idu na neke izlete, škola, bilo šta, platimo autobus ili vrtić kad idu u neko kazalište na mlađe, tako da i novi sufinanciramo. Ovo vodi sukladno našim mogućnostima. Evo kažem, prije prošlu godinu i pretprošlu bili smo malo nekako... U krizi, je li tako? U krizi, ali evo, hvala Bogu, to i za nas. Sad ćemo povesti računa. Jer o najmanjim, oni su nam najveći prioritet, jer oni su budućnost. Oni su jednostavno, biologija je vrlo, vrlo neumoljiva. Tako. Da. Ali gospodine Baran, vas sad čeka ipak dosta novca, ali tako, kasa se već popravila. To su slatke brige. Da, to je sad već mali problemi. Mi smo na kraju naše emisije, pa mene sad interesira, 6. mandat je pred vama, puno još 4 godine, da budete čelnik općine Lećevica, povjerenje građana ste dobili maksimalno. Što još treba napraviti? Sve smo prošli ovako dio po dio, šta bi to bilo suma svega, sumarus? Sad kad dobijete novac od komunalnog doprinosa za centra za gospodarenje otpadom, vi ćete biti bogata općina. Pa evo, iz vaše usta u Božje uši, kako bi rekli, evo, planirali smo, napravili smo mi cijelu paletu tih, kako ćemo te novce, kako ćemo potaknuti, na primjer, jednu od toga mlade obitelji, od zemljišta, od izgradnje kuće, da ćemo materijal koji tu doseli, tu ćemo osigurati. Ljudi koji se bave turizmom, sufinanciranje izgradnje bazena, ko se drži pčelarstvom ili proizvodnjom sira, sve ćemo voditi. Tako da napravit ćemo za svakoga ponešto da može se te novce, nećemo sad potrošiti, nećemo se ponašati kao pijani milioneri, nego ćemo sve staviti u razvoj, uložit ćemo u građane, u razvoj općine. Ja mislim da će općina i to... Jedini razlog zašto smo pristali uzeti taj centar, jer je to bila sramota, to su nas optuživali. Bilo je puno prozivki. Bilo je prozivki, bilo sve, ali niko nije tu vidio sebe osobno, niti jedan vijećni, nego smo gledali da će doći na kraju do toga, i to je trebalo doći prije 10 godina da smo uzeli te novce, da danas bi bila drugčija slika, danas ne bi bilo toliko, nego 3 puta sigurno više stanovnika na području općine Lećevice i ugodno bi živjeli i bilo bi puno turista, bilo bi puno svega. Jer smo mislili taj kompletno novac i centar staviti u funkciju razvoja općine i napraviti mjesto ugodno za življenje gdje će se dolaziti. I koji ljudi ne žive, ali izletnički turizam i razno razni
Ovo ste rekli da bi sutra dali mladima pomoć u materijalima ako žele graditi kuću i sve. Je li to isključivo poziv samo za one koji su porijeklom iz Lečevice ili ćete primiti? Pa naravno, pa nama kakvi. Onda ko bi nam došao? Ti imaju svoje kuće, uglavnom imaju svoje parcele zemlje. Znači, to je za one druge koji se odluče, koji su hrabri da dođu iz Splita, da dođu u Lečevicu, u Radoš bilo di, da dobiju parcelu 500 ili 700 kvadrata, dobiju je za vrlo nisku cijenu, jednostavno da dobiju materijal građevinski da izrade kuću, mislim, pod određenim uvjetima. Znači, da dođu ljudi sa strane, nismo mi samo homofobi, nismo, evo vidite da imamo i žene, nismo mi, proglasili su nas onda da smo, onaj referendum, svašta su pisali, ona mi, tako da smo vrlo gostoljubivi i otvoreni za praktički sve ste demantirali, tako. Ništa, gospodine Baran, mi ćemo dalje pratiti kako djeluje i radi vaša općina, a ja vam zahvaljujem na gostovanju, pa ćemo onda vidjeti kad budete bogati kako ćete se ponašati. Okay. Poštovani gledatelji, hvala vam. Pratili ste emisiju Aktualno, te vas naravno i dalje pozivamo da ostanete uz program Televizije Jadran. Ugodan nastavak večera, vam želim uz laku noć.